dinamikom kojom se obnavljaju kuće. Koliko se ne varam, još nijedna kuća koja ima žutu ili crvenu naljepnicu nije krenula s obnovom. Nešto je rađeno na kućama sa zelenom naljepnicom, ljudi su nezadovoljni. Je li ovo točno i ako to jest točno, jeste li vi zadovoljni takvom dinamikom? Dakle, točno je, danas je 4 mjeseca od tog razornog potresa i od 4. siječnja djelovanja stožera, nacionalnog stožera na čijem sam čelu, i od tog trenutka pa sve do danas, a ostaćemo i u buduće, operativno djelujemo na Banovini. Podsjećam, dakle, da smo u prvom vremenu težišno bili usmjereni ka pružanju one pomoći stanovništvu, da je konkretno bilo je 888 zahtjeva za privremeni smještaj. Mi smo do sad sa današnjim danom postavili 2048 kontejnera, koje da smo preko 2100 kontejnera mobilnih kućica spojili na električnu energiju. Podsjećam da smo pregledali 38.000 objekata, dakle da smo preko 94% od svih prijava pregledali. Da smo potom pristupili uklanjanju objekata koji zbog oštećenja i stupnja oštećenja koji prijeti sigurnosti ljudi intenzivirali uklanjanje tih objekata, da smo do sad uklonili preko 50 objekata ljudi i neposredno bliže imovine, ali s druge strane to je osnovna pretpostavka za obnovu. Podsjećam da smo donijeli niz odluka na razini vlade koje su bile usmjerene prema pomoći stanovništvu. Dakle, uz onu prvu mjeru, formiranje stožera, osiguravanje 100 milijuna kuna županiji, disperzija prema gradovima i općinama, izgradnja kontejnerskih preko 15 novih gradova, gotovo, dakle, kontejnerskih naselja, upravo s ciljem da se ljudi zadrže u neposrednoj blizini svojih obiteljskih kuća ili stanova, ali jednako tako da smo na stotine i stotine kontejnera pozicionirali po selima u neposrednoj blizini obiteljskih kuća kako bi ljude zadržali u neposrednoj blizini da mogu održavati svoje domaćinstvo.